Marko Berberović iz Đakova gledao je presjecanje vrpci i slušao govore na otvaranju smještajnih paviljona. Bio je jedan od prvih stanovnika kampusa koji je njegov studentski dom već više od mjesec dana. Problema ima. Prvih jedno par tjedana nismo imali za robu oprati. Dobro, to su sad naredili. Sad još malo šteka nam internet i sad naređuju opet to, pa čekamo još da se slože sve stvari pa da bude sve u redu. A očekivao je i, kako kaže, puno više susjeda na kampusu. Smještani kapaciteti za sada nisu popunjeni i to je činjenica koja je iznenadila i studente stanovnike kampusa. Da, iznenadilo me, što mi uopće nije logično jer znam da svi žele dobiti što jeftiniji smještaj, a cijena je 530 kuna. Možda studenti su se već udružili pa su kupili neki jeftiniji stan, ali ja mislim da nema jeftinijeg od ovoga, tako da pogriješili su. Jedini jeftiniji smještaj od toga je onaj u drugom studentskom naselju Ivan Goran Kovačić, stoji oko 360 kuna. U tom domu je oko 650 mjesta, a na kampusu dodatnih 700. Zanimljivo, ni jeftiniji riječki dom nije popunjen u prvom roku, i to prvi puta. Definitivno i mi postavljamo pitanje što se u tome svemu dogodilo. Ono što pretpostavljamo da moguće da su same i cijene i sam uzrok cijena problem tome, a i u tome što studenti nisu bili informirani točno o tome koje će subvencije biti, odnosno govorilo se o tome i odluka senata je bila takva, ali evo i sad studenti nam govore da još točno ne znaju kolika će im biti cijena smještaja. Odnosno, studenti ne znaju koliko će smještaj stajati sa raznim subvencijama, a u gradu studira 16.000 studenata. Gotovo polovica nije iz Rijeke i treba im mjesto za spavanje i učenje. Moram priznati da sam ja iznenađen tim, ajmo reći, poremećajem interesa. Ja vjerujem da je još uvijek problem u percepciji većine naših studenata što su mnogi naši fakulteti izvan kampusa i jasno, logično je da student gleda da bude što bliže fakultetu. Problem može biti, smatraju na sveučilištu, i što mnogi studenti u stvari ne znaju kako život na kampusu izgleda, pa su se odlučili za privatni smještaj. Naravno, još mi nismo završili opremanje niti zajedničkih prostorija, niti kompjuterskih učionica, niti fitness i sportske, nije sportska, ali fitness dvorane. Naravno da sad krećemo sa organiziranim aktivnostima od škole, plesa nadalje i mislim da će to sasvim biti drugačije. Drugačije će biti već na drugom roku za popunu smještaja. Kako stvari sada stoje, ipak će svi studentski kreveti u gradu biti popunjeni.